U večerašnjem dnevniku donosimo: 105 dana je prošlo od parlamentarnih izbora, vrijeme kada se već može dati ocjena vladi u odnosu na ono što je napravljeno ili nije. U Primorsko-goranskom HNS-u smatraju da je nova vlada u odnosu na prethodnu do sad učinila premalo. Zakoni se presporo donose, nijedan nije stavljen u proceduru, te u HNS-u smatraju da među vladajućima vlada kaos i diletantizam. Grad Opatija putem gradske tvrtke Komunalac započinje sa projektom odvojenog prikupljanja otpada na području grada, konkretno na području Veprinca i Poljanama. Nabavljeno je 8000 komada posuda za zbrinjavanje otpada, te će se time u skladu sa direktivom EU uspostaviti novi sustav zbrinjavanja. I do kraja dana na Kvarneru će se zadržati pretežno oblačno vrijeme, uz tek ponegdje moguću slabu kišu. Temperature zraka kreta će se uvečer do 13, tijekom noći do najviših 11 stupnjeva. Utorak nas očekuje ujutro promjenjivo vrijeme, kasnije potpuno oblačno sa kišom. Temperature zraka kreta će se ujutro do 11, poslije podne do najviših 13. Otprilike jednake temperature zadržat će se i do kraja dana. 105 dana je prošlo od parlamentarnih izbora. Vrijeme je kada se već može dati ocjena vladi u odnosu na ono što je napravljeno ili nije, smatraju u Primorsko-goranskoj županijskoj organizaciji HNS-a, te podsjećaju na sve što je činila prošla vlada, a kako tvrde, ova još ni približno ne radi. Dajemo si za pravo da usporedimo i prvih mjesec dana protekle vlade. Ako znamo da je 23.12.2011. formirana prethodna vlada, a u tih prvih mjesec dana je upućeno saborsku proceduru 30 prijedloga zakonskih, odnosno točno 28, ali ono što je možda puno važnije i puno interesantnije, 22. siječnja 2012. je bio referendum o pristupanju Hrvatske u EU. Dakle, u 29 dana je pripremljen tako jedan važni proces, rekao bi možda nešto što je i obilježilo mandat protekle vlade i nešto što je u ovih proteklih 20 godina ili 25 godina od hrvatske samostalnosti možda jedan od najznačajnijih datuma, znači pristupljanje EU. Podsjeća Boras Mandić na situaciju sa turizmom. Napominje da turističke djelatnike i sve ostale brine priprema turističke sezone. Određeni natječaj koji su već provedeni, koji čekaju samo na potpis, čekaju predugo, čekaju od 10. mjeseca od kad su raspisani izbori, čekaju do danas. Ja ću reći samo jedan projekt, a to je centar za posjetitelje u Belome na otoku Cresu. Ne bih htjeli da se dovedemo u situaciju da je propustimo i ovu turističku sezonu, a znamo da je Uskrs 27. ožujka, dakle praktički za mjesec dana počinje turistička sezona, pa onda ajmo reći da je to malo ono zvono na alarm da se neke stvari ubrzaju, jer znamo koliko smo kod država ovisni o turističkoj sezoni i nekako nam je dužnost, a pogotovo vlade, da napravi apsolutno sve, a pogotovo da realizira ono što je već napravljeno. Dakle, ako je natječaj proveden, praktički treba se samo potpisati i možemo ići u realizaciju. Prošlo je već gotovo 6 mjeseci, a da se u Hrvatskoj vlada na tehnički način, poručuje saborska zastupnica HNS-a iz Primorsko-goranske županije. Znači da mi nemamo političku vladu, jer kao što znate zadnjih nekoliko mjeseci je i vlada Kukuriku koalicije bila tehnička vlada, to je tako po zakonu, a evo sada, znači od u stvari formiranja vlade skoro mjesec dana, gotovo da nemamo ni jednog sadržajnog zakona koji je upućen u saborsku proceduru. Znači nakon svih najava, velikih najava reformi, efikasnosti, tome kako je naš premijer rekao da si neće dozvoliti ni onih 100 dana, odnosno da nema pravo na onih 100 dana, eto prošlo je 30. Pa se nadamo da će u ovih narednih 70 se ipak nešto dogoditi, da ćemo barem dobiti proračun. Znači sve manje više stoji. I ja bih rekla da je u stvari ova vlada od vlade reforme, kako se najavljivalo, je u stvari postala vlada pro forme. Vlada je to koja postoji, a pitanje je zašto postoji, ističe Turina Đurić. S obzirom da u medijima previše ne vidimo ministra financija, gotovo uopće predsjednika vlade,
da oni negdje sjede i barem oni dvoje nešto rade, a mislim da rade jer moraju, jer su obećali da će 10.3. iznjedriti proračun. Iznjedrit će ga na vladi, što znači da mi u najboljem slučaju ćemo imati proračun negdje oko Uskrsa, ali moje duboko uvjerenje da će to biti tek iza Uskrsa. To je za ovu državu prestrašno, zato jer nama kreće turistička sezona ovaj puta za Uskrs, uvijek za Uskrs, a ovaj puta je Uskrs nešto malo ranije, tako je ispalo. Cijeli niz aktivnosti države, nadležnih ministarstava su u stvari povezane sa našom turističkom sezonom i sigurno da je pogotovo za nas koji se smatramo turističkom destinacijom neprihvatljivo da nemamo proračun i da ne znamo u stvari na koji način će država sudjelovati i koliko će država sudjelovati u jednoj tako važnoj grani gospodarstva kao što je turizam na našem području. Grad Opatija putem gradske tvrtke Komunalac započinje sa projektom odvojenog prikupljanja otpada na području grada, konkretno na području Veprinca i Poljanama. Grad Opatija zajedno sa Komunalcem i Deo Jordani fondom nabavila je posude 8000 komada koji će ovim dijelom najprije na području Veprinca i Poljana uspostaviti novi sustav kako se približavamo direktivama EU, gdje će se tendencija biti prikupljanje otpada na način da se ono na pragu odvaja. U ovom momentu to će biti čisti pilot koji ćemo praktičkim edukacijom i primjenom sa dvije posude u svakom domaćinstvu napraviti prve poteze na odvajanju na kućnom pragom, čime će se potencirati ljudi da izdvajaju čim više korisnog otpada, što je krajnji cilj, kako bi smanjili ukupne troškove na zbrinjavanje ostalog otpada na centralnoj deponiji Marinšnja koji slijedi tijekom sljedećih godina. U ovom pilotu cijene će zadržati postojeće, pa bi tijekom ove godine, u nadi dobrih izvršenja ovog projekta, proširili pilot praktički na cijelo područje grada Opatije, znači na cijelo područje i samog centra grada, kao i svih okolnih naselja, Dobrića, Prič, Poljane, Pobri i ostale rudne područja. Dobro je znati i na koji je način do sad funkcioniralo prikupljanje otpada. Sustav je bio, praktički bi se rekao, najjeftiniji, međutim za ekologiju najgori, jer se praktički skuplja sve u jednoj posudi, što je se pokazalo da nije prikladno s obzirom na nove tendencije ekologije, kao i ekonomskog učinka u daljnjim koracima. Krajnji cilj će biti, znači, čim više izdvajanja. Danas već neki ima i to preko 50%, naš cilj će biti također da se maksimalno izdvaja i da se onda plasira te sirovine na tržište. Normalno tržište mora proraditi na nivou države. Nakon pilot projekta usluga neće poskupjeti. Cijene ostaju iste, a svako daljnje poskupljenje ovisit će o ulaznoj cijeni zbrinjavanja otpada u Centru za zbrinjavanje otpada na Marišćini. Prije svega treba napomenuti da 2013. godine donesen je zakon o gospodarenju otpada. Grad Opatija je 2014. godine donio plan gospodarenja otpadom. Sad se nalazimo u 2016. godine i još uvijek primjena nije započeta. Zbog toga grad Opatija je naložio svom komunalnom društvu da započne sa pilot projektom, kažemo pilot projektom, jer najprije treba građane educirati i naučiti kako se otpad odvaja. Nakon toga kad bude donešena uredba, onda započinje čipiranje posuda i započinje novi sistem naplate. Sigurno je da u budućnosti će se otpad plaćati po količini, prema tome sada moramo napraviti sve da naši građani shvate čim manje otpada budu proizvodili, moraju razdvajati, to će biti manja cijena. Gradonačelnik Dujmić apelirao je na članove mjesnih odbora da se i sada aktivno uključi u praćenje i provedbe pilot projekta kao svojevrstan testni period, te kontroliraju provedbu ovog procesa na terenu, o eventualnim slabostima ili manjkavostima sustava, ako do njih dođe, u periodu testiranja obavijeste nadležne, kako bi se novi sustav, kada se počne primjenjivati na cijelo područje grada, mogao realizirati što efikasnije. Civilno društvo u Istri je nerazvijeno i podkapacitirano za bilo kakve važnije društvene promjene. Tako bi ukratko mogao glasiti zaključak istraživanja koje je proveo GONG i koje je danas predstavljeno sudionicima skupa u Rojcu, a to su predstavnici civilnih sektora u Istri, Vladinog ureda za udruge te gradskih i županijskih vlasti.
Pa istraživanje je zapravo pokazalo da premda u Istri postoji negdje između 1600 i 1700 registriranih neprofitnih organizacija, zapravo s njih svega otprilike 200-tinjak, čak i nešto manje, oko 180, spadaju one organizacije koje svojim profilom ili svojim ciljanim publikama su one koje su usmjerene na neku društvenu promjenu, na neke grupe u društvu koje nisu samo njihovo članstvo. Istraživanje isto tako pokazuje da su kapaciteti organizacija civilnog društva u Istri izrazito slabi. Više od 50% njih nema ni jednog zaposlenog. Zapravo velika većina u prosjeku ima 1,7 zaposlenih, a raspolažu s malim sredstvima od 15 do 20 tisuća kuna po udruzi, što im onemogućuje bavljanje važnim društvenim pitanjima. Održavanje okruglog stola inicirala je civilna platforma Istre, koja okuplja 8 organizacija civilnog društva. Platforma je osnovana prije godinu i pol, upravo zbog nezadovoljstva stanjem civilnog društva u Istri. Na meti njihove kritike je funkcioniranje zaklade za poticanje partnerstva i razvoja civilnog društva. Njihova briga oko razvoja civilnog društva je fingirana, poručila je Suzana Jašić, nekadašnja čelnica GONG-a, danas angažirana u civilnoj platformi Istre. Fingira se zapravo nekakva transparentnost i nekakva participativnost, odnosno pozivanje na participativnost civilnog društva u društvenom razvoju Istre. Evo, primjer nam je trenutno nacrt razvoja Istarske županije na javnom savjetovanju. Taj nacrt radili su svi osim predstavnika civilnog društva, dakle civilno društvo uopće nije bilo pozvano da sudjeluje u promišljanju razvoja ove županije, ali se zato na mnogo mjesta spominje participativnost i nužnost participativnosti i suradnje sa civilnim društvom. I samo ću dodati da, evo recimo mediji, u samom dokumentu nisu nijedno spomenuti. Na početku spomenuto istraživanje pokazalo je između ostalog i to da udruge u Istri najvidljivije rezultate postižu u onim sektorima koji pružaju socijalne usluge, kao što je socijalna skrb i humanitarni rad. S druge strane, najslabi su rezultati u takozvanim zagovaračkim aktivnostima prema lokalnim vlastima po pitanju propitivanja kvalitete javnog upravljanja i odnosa između stranke na vlasti, gospodarstva i medija, te njihovog utjecaja na društveni razvoj. Još 2010. godine za Pulsko je groblje izrađena studija prema kojoj je snimljeno više od 900 objekata i podijeljeno po režimu zaštite u 4 kategorije. Budući da sukladno zakonu i našim odlukama koje vijeće doneslo i koje su na snazi, znači grobno mjesto uprava društva daje na trajno korištenje korisniku pod uvjetom da plaćaju i određene godišnje naknade. Za sve one koji ne poštivaju, odnosno ne plaćaju te godišnje naknade sukladno odlukama o grobljima i zakonu, nakon 10 godina neplaćanja, grobne godišnje naknade i 15 godina od zadnjega ukopa u zemlju, odnosno 30 godina u grobnicu, uprava društva može takve objekte dodijeliti novom korisniku. Potrebno je naglasiti, dodaje direktor Buršić, kako nije lako i pijetetno pristupiti ovom poslu, pa je stoga vijeće donijelo i odluke o načinu dodjele grobnih mjesta. Jedna zemljena parcela, cirka od metar i po puta 2,5 površine, gdje stoji onim tabelama koliko ukopa se može, ne daj Bože, isti dan napraviti, start je negdje oko svojih 16-17 tisuća kuna. Za pojedino grobno mjesto i njegove kategorizacije stoji kako je potrebno recimo očistiti kamen te u lapidariju sačuvati stelu s natpisom i fotografijom. Ili za drugo grobno mjesto stoji kako je potrebno obnoviti ogradu grobnog mjesta prema izvornom stanju, a nova imena uklesati na novu, samostojeću kamenu ploču od slične vrste kamena. Kako doznajemo, već ima zainteresiranih. Ja mislim da nema u Hrvatskoj ljepše od Pulskog groblja. Mm-hmm. Lijepo ga održavaju, mm-hmm, svakanji čas, plaćamo, mm-hmm, nešto, ali ne baš puno. Mm-hmm. Budimo lojalni, za godinu dana ne plaćamo puno. Što to vi plaćate? Koje usluge?
Pa radi toga što smeće, čišćenje i tako. Grobna mjesta koja su izložena u oglasu od danas se mogu pogledati radnim danom od 9 do 11 sati. Rok za podnošenje ponuda za ove grobnice, napuštene grobnice, je 14. ožujak, a javno otvaranje ponuda biti će 4 dana kasnije, dakle 18. ožujka u 9 sati ujutro u društvu Montegiro u Puli. Krajem ožujka u hotelu Pula će se održati konferencija i izbor nacionalnog odbora jedne od najvećih svjetskih neprofitnih organizacija AIZEK, i to zahvaljujući novoj pulskoj podružnici i članovima koji neprestano šire kontakte i projekte. Završnicu jednog projekta odlučili su proslaviti na pulskoj tržnici ove subote, kada su praktikanti koji su u Puli na razmjeni građanima predstavljali svoje zemlje. Građani su tako mogli kušati tradicionalna jela iz Brazila, Egipta, Kine i Italije. Evo, s obzirom da smo bili na tržnici, znači bio je u subotu dosta velik protok ljudi, ali s tim da je bilo više onih starijih, recimo, generacija nego mladih, ali bilo je stvarno dosta, dosta dobro. U Puli je trenutno 10 praktikanata koji kroz projekt Edukosi rade s udrugom cerebralne paralize, multiplu skleroze i udrugom invalida. Kroz projekt World in the City uče građane španjolski i engleski jezik. Zadovoljni su tako članovi udruga, praktikanti i sugrađani. Međutim, postoji i druga strana priče u kojoj studenti iz Pulskog sveučilišta sve češće odlaze na praksu u druge zemlje. Za sada smo na razmjenu poslali 6 studenata i najčešće dolaze sa ekonomskog fakulteta, jer dosta praksi koje im nudimo vani su u biti vezane za njihov fakultet. Najčešće su išli na istok, u Indiju i Pakistan, većina je otišla tamo, ali dio naše druge dvije praktikantice su otišle nešto bliže u Beograd i u Poljsku. Tim je studentima plaćen smještaj i hrana, dok si avionsku kartu plaćaju sami. Iskustva su jako pozitivna, međutim interes studenata je jako nizak, ističe Mandić i dodaje kako podružnica u Puli spremno očekuje nove članove. Evo nekoliko riječi i o vremenu. Na Kvarneru danas prevladava pretežno oblačno vrijeme. U 13 sati temperature zraka iznosile su u Rijeci 11, Malinskoj 13, Senju, Malom Lošinju i Rabu 14 stupnjeva. Tlak zraka 1020,3 hektopaskala, vlažnost 93%. Puše slab južni vjetar. I do kraja dana na Kvarneru će se zadržati pretežno oblačno vrijeme, uz tek ponegdje moguću slabu kišu. Temperature zraka kretaće se uveče do 13, tijekom noći do najviših 11 stupnjeva. Utorak nas očekuje ujutro promjenjivo vrijeme, kasnije potpuno oblačno sa kišom. Temperature zraka kretaće se ujutro do 11, poslije podne do najviših 13. Otprilike jednake temperature zadržat će se i do kraja dana. Srijeda ne previše različita od prethodnog dana, biti će pretežno oblačno uz mogućnost za slabu kišu. Temperature zraka od ujutro 10, poslije podne 9, a večer i noć sa 7 stupnjeva.